Početkom godine započela je obnova i revitalizacija parka bolnice Martin Horvat iz Rovinja. Radi se zapravo o parku Punta Muča koji je nazvan po poluotoku gdje se nalazi bolnički kompleks i koji ima status zaštićenog kulturnog dobra. Javna ustanova Natura Histrika je u suradnji s gradom Rovinjom prijavila projekt revitalizacije tog područja na natječaj iz programa ruralnog razvoja Republike Hrvatske. Radove izvodi rovinska tvrtka Benčić, a vrijedni su milijun i sto tisuća kuna. Natura Histrika i Vladina agencija za financiranje poljoprivrede, ribarstva i ruralnog razvoja potpisali su ugovor o financiranju za navedeni projekt u iznosu od 700 tisuća kuna. Na potezu šetnice će se urediti postojeće staze, obnovit će se ograda, postavit će se nove klupe te didaktičko-informativne ploče. Novo uređeni prostor biti će dostupan i pacijentima te posjetiteljima bolnice, stanovnicima grada Rovinja, okolnih mjesta kao i turistima. Prostor će imati rekreacijsku, turističku i zdravstvenu funkciju. Predloženim zahvatom Posjetitelji će imati dodatne motive za boravak u prirodi kao što su odmor i oporavak, sportska rekreacija, edukacija te užitak i zabava. Zahvaljujući brojnim donacijama i pokroviteljstvu nada Vojvodkinje Marije Terezije, 1888. godine podignuto je morsko lječilište na poluotoku Punta Muča sjeverno od Rovinja. Bolnički kompleks paviljonskog tipa, zamišljen kao morsko lječilište predvidio je i kvalitetno oblikovan krajolik uređivanjem parkovne arhitekture te je bolnica uklopljena u simetrički oblikovan park okružen poljima i maslinicima paralelno s gradnjom bolničkog kompleksa uređivan je i namjenski park a na najvišoj točki poluotoka muča izgrađen je kameni vidikovac doktora karla lugera